Nedjelja 17.7.2022. Snimam točno s Boninova. U kadru je tamo kupalište Danče, ali moj cilj je poći sada na kupalište Stara bolnica. Dakle, namjeravam se spustit tamo gdje se vidi onaj suncobran. Da bih došao do tamo, moram skrenuti ovim metalnim skalama tu desno od kontejnera za smeće. Sam prolaz, pristupni put zapravo do kupališta je iznimno neugledan i očigledno malo ko ovdje prolazi, odnosno ne mogu zateći, pretpostavljam da neću zateći mnogo kupača na kupališnom mjestu o kojem govorim. Da bi se prišlo kupalištu Stara bolnica, treba proći kroz ova željezna vrata sa ovim daskama. Vrata su otvorena, može se proći, pa da vidimo što će nas dočekati kad se siđemo dole. Do kupališta vodi šumski put koji je nedavno jako lijepo raščišćen i ugodno je hodat. Bio sam ovdje prije 7 dana, već sam snimio dio, a sada želim vidjeti novo stanje. Kad god dođem ovdje, uvijek naglasim da je ovaj šumski put odličan, ugodnog je nagiba, nema nijednog skalina, lako je hodat. I kažem, sad je potpuno raščišćen, a naročito me zanima što slijedi tamo u produžetku ovih skala koji su izronile kad se raščišćavaju put. Tamo mora da postoji jedan put i živo me zanima hoće li ga ko raščistiti i što će se ukazati sve. Slutio sam da ovdje neću zateći praktično nikoga što je se dogodilo. Samo jednog sam kupača susreo u prolazu kad se vraćao. Međutim, u odnosu na stanje koje sam uočio ovdje prije 7 dana kad sam bio, novo je to. Da se rade skale, da se popravljaju stare skale. Pa ja sam oduševljen. Ovo je fantazija. Evo još jedan put. Ovo je ono baš mjesto gdje se ljudi sunčaju kada dođu na kupanje Stara bolnica. I tu se vide stare uklesane skale i nekoć davno tu su bile i betonirane ili zidane skale koje je more razbilo. Ove uklesane naravno su opstale. I sad ovdje ih neko obnavlja. Obnavlja skale. Upravo ono o čemu sam govorio kad sam bio prije 7 dana. Ne znam tko, ali ja sam oduševljen. Ako uspije taj koji ovo radi, a oduševljava me kako radi, ako uspije privući kupače, svaka mu čast. Svaka mu čast. Lokacija je izuzetna. U centru Dubrovnika. Ali potpuno zapuštena i napuštena. Međutim, neko se sjetio da od ničega napravi nešto. Ako uspije, kažem, stvarno ću biti oduševljen. Nevjerojatno, prije 7 dana tuš i to se instalira. Pa nemam riječ. Pazite ovo, i tuš.
Na vidiku je krasna drvena taraca. Divota jedna. Pun sam pohvala za radove i nastojanje, kažem ne znam koga, da ovu fantastično lijepu lokaciju uredi na način da privuče ljude da se kupaju. Jer evo, koliko je sad? 15.30, a nikog nema. Nema ljudi. Nijednog kupača. Kažem, bilo je i zapušteno i napušteno. I otužno za proć. Ali, vidjet ćemo kako će biti u budućnosti. Hoće li se ovaj silni napor, trud i sredstva isplatiti? Ja bi bio više nego oduševljen ako se uspije u tome. Evo, sad sam na vrhu one šumske staze i nastojat ću pratiti kako teče uređenje kupališta Stara bolnica. Povremeno ću navraćat 2-3 puta mjesečno. Baš me zanima.